Internet, kockanje, klađenje, droge, sve su to ovisnosti pošast 21. stoljeća. Na primarnoj prevenciji do sada je učinjeno mnogo. Znači da općenito našu djecu ojačamo i da otpornost razvijemo kod njih u njihovim ponašanjima, da u biti ni ne dođu, odnosno da se odgodi na neki način konzumacija droga ili u najboljem slučaju da do toga ni ne dođe. A što kažu rezultati? I dalje je visok broj mladih koji konzumiraju cigarete i alkohol, međutim rezultati istraživanja provedenog u 35 zemalja za Hrvatsku ipak pokazuju pad broja konzumenata u odnosu na brojke prije 4 godine. Što se tiče nekih drugih vrsta ovisnosti, pa tako i ovisnosti o novim psihoaktivnim tvarima, ona je sve učestalija. Pa tako valja spomenuti i ovisnost o internetu koja je sve češća u mlađoj populaciji, zatim igranje igrica te klađenje i kockanje za novac preko interneta. Što se pak tiče droga, istraživanje je pokazalo visok postotak mladih koji dolaze u kontakt s opasnijim vrstama droga i to je ono što je, kako se čulo, zabrinjavajuće. Oko 7-8% se kreće u mlađoj populaciji, dakle govorimo o učenicima koji imaju 16 godina. Nije za svaku supstancu isto, međutim onako nekako u prosjeku. U odnosu na druge zemlje Europske unije, podaci nas upozoravaju da moramo još mnogo toga učiniti na prevenciji i raditi s mladima. I dalje smo mi uvijek pri vrhu po velikom postotku mladih koji dolaze u kontakt sa nekom supstancom. Pa najčešći uzroci koji mladi navode je utjecaj vršnjaka, dostupnost velika tih sredstava i zapravo to je ono najčešće. Ovi problemi obiteljski i tako nešto, to ide onda kasnije. Problema je jako puno. Mi moramo biti svjesni da su opasnosti svuda oko nas. Svi mi moramo biti dio ove priče. Budući da je riječ o ozbiljnom problemu koji bi se morao sasjeći u korijenu i o kojem se mora stalno govoriti, Povjerenstvo za suzbijanje zloporabe droga u Vukovarsko-srijemskoj županiji na raspolaganju je 115.000 kuna. Tim novcem organiziraju se razne aktivnosti. U mjesecu borbe protiv ovisnosti, koji završava idući tjedan, organizirane su uz ovaj stručni skup i edukativne predstave za djecu. Prioritet nam je bio da dođemo, ako možemo, do svake osobe, jer to je u konačnici cilj da svaka osoba shvati koja je opasnost po nju. Uključili smo institucije ovdje, od policije, od javnog zdravstva, znači od Crvenog križa. Ali i škola. Sve one institucije koje su značajne karike u ovoj priči vezanoj uz suzbijanje svake vrste ovisnosti. Dobar dan poštovani gledatelji. Točno, tema koju ćemo govoriti u teškim temama iznimno je teška tema. A riječ je o ovisnosti. Ovaj prilog koji ste pogledali, a koji je snimljen na stručnom skupu koji je održan u okviru ovog mjeseca borbe protiv ovisnosti, nam je na neki način bio i uvertira. I evo, prije nego započnemo razgovor na ovu, kako sam rekla, tešku temu, pozdravit ću gošće u studiju koje će evo progovoriti o tome. I pozvane su da o tome progovaraju jer se bave kroz posao istraživanjima i svim ovisnostima. Sa nama je psiholog Mateja Maurer iz Zavoda za javno zdravstvo. Dobro nam došli, Vukovarsko-srijemske županije. Hvala, dobar dan imamo. Iva Jurić, stručna suradnica u osnovnoj školi Matija Antuna Reljkovića iz CERN-e. Dobro nam došli. Hvala. Iz policije, iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske, policijska službenica za prevenciju Marina Bukal. Dobar dan i vama, dobro nam došli. Dobar dan i vama. Evo, ja sam na početku rekla, pogledali smo prilog, sve tri zajedno. Vi ste i evo bili sudionici, sve tri jučer na stručnome skupu gdje se progovaralo o ovisnosti, a sastale su sa jedno tijelo županije Vukovarsko-srijemske. Riječ je o odboru, je li tako? Kako se zove odbor? Županijskom povjerenstvu za suzbijanje zlouporabe droga. Da, i školski predstavnici, to su... Županijsko stručno vijeće za preventivne programe, znači svaka škola ima svog voditelja školskog preventivnog programa i ovo je bilo vijeće gdje smo svi zajedno. Skup, stručni skup je zapravo ponovno organiziran u okviru, kao što sam rekla, mjeseca borbe protiv ovisnosti. On traje do 15. prosinca, je tako? Niz je bilo aktivnosti, evo to smo rekli u prilogu, ali bit svega je, sve ovo što se organizira, jeste preventiva. I zašto je taj preventivni dio tako bitan? Evo, svaka sa svog stajališta možete pojasniti.
Pa evo, i jučer na ovom stručnom skupu smo se zapravo dotakli u velikoj mjeri ove teme. Uh-huh. Preventiva je zapravo vrlo bitna, pogotovo u mlađoj populaciji, jer kao što su i neki stručnjaci jučer spomenuli, preventiva je uvijek puno jeftinija nego samo liječenje. Uh-huh. Dakle, moramo raditi zapravo na edukaciji mladih o tome što je to ovisnost, koji su sve oni štetni aspekti i štetne posljedice koja ovisnost ostavlja na život samog pojedinca koji je ovisan o određenom sredstvu, ali i na njegovu obitelj, pa i onda širu zajednicu. Svi znamo da je preventiva, da tako kažemo, dobar temelj za kvalitetnu i dobru kuću. No međutim, kad kažemo preventiva i prevencija, što po time podrazumijevamo da bi zaista to odradili kako treba? Znamo mi da je preventivno djelovanje najjeftinije, jer sve što se dogodi mora liječiti skupo. Tako je. To je biti jedan skup intervencija. Znači, nije prevencija jednokratno predavanje, jednokratno obraćanje djeci. Znači, to treba biti jedan skup različitih intervencija koji onda treba nekako ići u dva smjera. Prvo je da se kod djece podupire njihov pozitivan razvoj, a drugo da smanjimo sve one neke rizične čimbenike koje mogu dovesti do problema u ponašanju. A eksperimentiranje i nekakvi bilo koji doticaj s nekakvim sredstvima ovisnosti svakako jesu problemi u ponašanju. Ja bih se osvrnula, to je sad generalno najviše za školu, s obzirom zašto je škola bitna u toj cijeloj priči o prevenciji. Znači, sva djeca, gotovo u osnovnoj školi, idu u školu, jer je ona obvezna. Znači, svi su nam ovdje, na raspolaganju su nam. Svaki dan smo s njima u kontaktu i to jako puno sati u jednome danu. Oni u školi ostvaruju niz socijalnih interakcija s vršnjacima, s odraslima. Znači, u tim interakcijama onda mogu se pokazati koji su to problemi. Preko njih smo u kontaktu sa svim njihovim obiteljima i članovima obitelji, tako da je škola ta koja može uočiti. U školi su zaposleni profesionalci, znači ljudi educirani za rad s djecom, znači za rad na prepoznavanju i prevenciji takvih ponašanja, tako da upravo zato je škola važna. A jasno nam je da sve što se radi, treba se raditi od malih nogu, jer kad čovjek odraste, on je svoj čovjek i ne možeš izgrađenog čovjeka sada, ne znam, ponovno, da tako kažemo, preodgajati. Ali ono što je također jako bitno, a vi to u povjerenstvu i pokazujete, jeste da se uključi cijela zajednica. U povjerenstvu Vukovarsko-srijemske županije i jest uključena od policije, jel tako, škola, vas iz Zavoda za javno zdravstvo. I svako djelujete na svoj način. Evo, gospođo Bukal. Pa u pravilu, znači, svaka institucija za sebe poduzima određeni vid aktivnosti koje su usmjerene na prevenciju ovisnosti. No ono što je zapravo nama svima važno je ta međusektorska suradnja, jer kada se svi zajedno uključimo, onda su daleko bolji rezultati. Mm-hmm. Samo to povjerenstvo, znači, predstavlja jedan spektar, lepezu različitih, znači, institucija, ljudi koji rade u njima, koji sa svojim idejama pridonose zapravo radu toga povjerenstva. Iz godine u godinu to je sve više i aktivnosti i ja vjerujem i dobrih rezultata koji se polučuju njihovim radom. Prije nego pogledamo, snimili smo razgovor odnosno čućemo kako se provode te preventivne mjere u tri škole, pred njihove pedagoginje smo snimili. Htjela bih sad samo ovako reći, idemo taksativno reći, pod ovisnost. Mi ovdje kad kažemo ovisnost, onda nekako svima je asocijacija prvo na droge. Niko ne razmišlja da je ovisnost jednako tako kad ti dijete sjedi za računalom 24 sata ili pred televizorom. Evo, ovisnost konkretno je što? Pa zapravo postoje brojne definicije ovisnosti. Nekako opće prihvaćena definicija je one Svjetske zdravstvene organizacije, prema kojoj je ovisnost stanje nekakve mentalnih promjena kao i fizičkih, koje je nastalo zbog određenog sredstva ovisnosti. E sad, to sredstvo ovisnosti najčešće, kao što ste rekli, mi podrazumijevamo da je droga. Međutim, ovisan se može biti i o cigaretama, ovisan se može biti o alkoholu, može se naravno biti ovisan i o nekakvim rizičnim ponašanjima, kao što je, na primjer, boravak pred računalom, puno veći broj sati nego što to smatramo nekako uobičajenim. Može se biti ovisno o kockanju, klađenju i sl. Mm-hmm. To su sve one ovisnosti koje nisu dobre po osobu, jel tako? Tako je. One zapravo ugrožavaju kvalitetu njezina života. Poslušat ćemo i pogledati sada kako se provode mjere, preventivne mjere u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića u Vinkovcima.
Prvenstveno je da radimo od prvog dana škole do zadnjeg dana nastavne godine s roditeljima. Da pokušavamo s roditeljima raditi na univerzalnoj prevenciji, na tome kako komunicirati sa svojom djecom, kako odgajati svoju djecu, na koji način im se približiti, čuti ih, razumjeti ih i tako dalje. A drugo, radimo u školi, radimo ankete, radimo kvizove, radimo stručna predavanja, u suradnji sa drugim institucijama surađujemo i s Centrom za socijalnu skrb i sa policijom i preventivnom djelatnošću, preventivnom službom naše policijske uprave, sa županijskim povjerenstvom, dakle zbilja sa svim institucijama koje se bave odgojom, obrazovanjem i nekakvim zapravo širenjem sreće među mladima. Ja to tako volim reći, ali tu su i sportski klubovi i kulturno-umjetnička društva. Dakle, svi koji su nekakvom doticaju s mladima rade prevenciju. I to je ono na čemu mi baziramo zapravo i sve naše preventivne programe, a naročito je u školama važno i to kod nas jako puno i radimo, je da se radi na osvješćivanju mladih ka mladima. Dakle, da mladi pomažu mladima, da budu uzori jedni drugima, jer je taj vršnjački pritisak jedan zapravo od najvećih čimbenika, najgorih čimbenika koji utječu na razvijanje pojedinih vrsta ovisnosti. Evo komentar, čuli ste. Meni ono što je zapalo ovako u uho jeste radimo jako puno s roditeljima i ovo, da tako kažemo, mršnjačko nagovaranje, ja bih to tako nazvala. Evo možete prokomentirati ovo što je gospođa Pešić rekla. Ja bih se možda prvo nadovezala baš na taj, to je u stvari taj socijalni utjecaj, znači i vršnjaka, društvenih mreža, medija, koji onda može kod mladih u biti stvoriti jednu dojam da je nekako korištenje sredstava ovisnosti jedna normalna faza, da to svi moraju proći. Onda u biti je jako važno u školi, između ostalog, razviti to nekako kritičko promatranje svih tih informacija koje oni dobivaju od sredstvima ovisnosti. Znači, jako je bitno ih uputiti i učiti tom kritičkom promišljanju i da oni dobro filtriraju sve te informacije koje dobiju i da odaberu ono što je za njih stvarno korisno i što može unaprijediti njihov život. I to znači nekakav uvjerenje da ono što većina vršnjaka radi da je biti normalno. Pa onda sam i ja, sa mnom nešto nije u redu ako u nekom dijelu svog odrastanja ne konzumiram alkohol, ne pušim ili slično. Znači, to bi nekako to uvjerenje, ali su mladi skloni često i tu brojku njihovih vršnjaka koji konzumiraju različita sredstva preuveličavati. Ima jedno iskrivljeno uvjerenje da to gotovo svi rade. Pa ih onda, između ostalog, treba i suočiti s nekim činjenicama, informacijama da to u stvari i nije tako. I da postoje zaista djeca koja su vrlo uspješna, zadovoljna, koja bez problema se zabavljaju, ostvaruju nekakve socijalne kontakte s vršnjacima i bez nekakvih dodatnih sredstava ovisnosti ili bilo čega u tom smislu. Moram vas pitati sve tri, s obzirom da sad govorimo kako je jako bitno da među mladima se ta razvija svijest, koliko i mediji trebaju tome pomoći, jer vi znate, nažalost, da u medijima samo možemo u onim večernjim satima bitnim gledati neke političke emisije. To su uglavnom, da tako kažem, negativne neke konotacije, koje sve negativno se prikazuje. Vrlo je malo onih pozitivnih sadržaja i možda je rijetko vidjeti u informativnom programu, idemo, ne znam, kutak za pozitivan primjer. Upravo dijete osvojilo, imamo jako puno pametne djece koja su strašno nadarena, koja ne osvajaju samo dobre nagrade u Hrvatskoj, nego van granica. Griješe li mediji što se tu ne da malo više prostora? Jer nije rijetko čuti da oni misle da je sad to sve spada pod normalno. Pa tako je, sigurno da bi puno više trebalo biti ove djece koja uspijevaju, koja su uspješna, ta takozvana otporna djeca koja su možda i unatoč nekim rizičnim čimbenicama u obitelji, u lokalnoj zajednici gdje žive, u škole, uspjeli razviti nekakvu otpornost i uspješni biti u životu. Nekako bi više bi oni trebali dolaziti do izražaja i njihove priče. Tako je. Da oni budu ti da se ne stekne krivi, tako je, dojam. Mislim da oni ne postoje među današnjim mladima. I ona slika je današnji su mladi ovakvi, onako. Ima ih stvarno divne i uspješne djece. Ukazati na problem, da, ali jednako tako i pokazati pozitivan primjer. Kako su vaša iskustva u policiji? Iskustva u policiji, ako ćemo sad ulozi medija ili uopće... Nećemo ulozi medija, nego ovome problemu. Promatrajući ovu problematiku sa više aspekata, svakako informiranost mladih je nešto na čemu moramo svi poraditi.
Jedna od uloga koje mogu imati mediju svakako značajna ta da im daje više pozitivnih primjera. Međutim, i negativnih da ih se pouči koliko to nije dobro. Stvari, tako mm-hmm. je. Međutim, imamo i suvremene komunikacijske tehnologije mm-hmm. koje su danas u njihovom svakodnevnom životu više nego prisutne. Oni danas gotovo ne mogu zamisliti svoj život bez interneta, bez tražilice, svega ostaloga. I tu policija može napraviti tako puno, je. Tako da sve negativne sadržaje. Pa mi u biti nastojimo kroz naše, recimo, web stranice prezentirati sve ono što se negativno na našem području dogodilo, u smislu da su svjesni onoga što se događa oko njih, a relativno mali broj mladih je svjestan onoga što se događa u njihovom bližem okruženju. I maknut neprimjerene sadržaje. A s druge i sankcionirati onoga koji ih objavi. S druge strane imate onaj savjetodavni dio, zaštitnički dio gdje mi njima pokušavamo davati informacije koje su za njihovo dobro. Mm-hmm. Savjete ne samo za djecu i mlade, nego i za roditelje i za općenito građane za koje vjerujemo da zapravo mogu dobro doći. Gdje smo mi imali negativan komentar kad su u pitanju mladi, je ta što oni rijetko posjećuju naše stranice, smatrajući da su to stranice koje su onako zabranjene, da, nedostupne, da. Ali zapravo one su namijenjene primarno njima. I tu ima jako puno aplikacija kroz koje mladi mogu i prijavljivati neke štetne pojave na internetu, mm-hmm. informirati se, anonimno prijavljivati kaznena djela, počinitelje. Čak ni u tom dijelu nisu baš nešto previše skloni to činiti. Ali evo, mi ih kroz neke druge preventivne aktivnosti nastojimo podstaći da oni više razmišljaju o svojoj vlastitoj odgovornosti kad su recimo sredstva ovisnosti u pitanju i da to nije jedan osobni problem, da to je jedan društveni problem u kojem se svi zajedno moramo aktivirati. I svi zajedno ga rješavati. Tako je. Vi ste psiholog i imate doticaje sa mladima, razgovarate, pa ima li ono među njima... Znate, ja to vidim, ali ako ja to kažem, ja ću biti crna ovca. Naravno, da. To je zapravo najčešći odgovor kada zapravo razgovaramo o tako nekakvoj temi. Zbog toga, kao što je kolegica Iva i naglasila, vršnjački pritisak je tu u toj dobi zapravo najvažniji i svakom tinejdžeru, adolescentu je najbitnije da ga vršnjaci prihvaćaju. Mm-hmm. I što oni misle o njemu. Dakle, roditelji polako gube značaj u toj fazi života, a vršnjaci postaju puno važniji aspekt. Teško je onda mladoj osobi na neki način priznati da je od prijatelja dobilo ili da mu je prijatelj preporučio neku vrstu supstance, jer automatski to smatraju nekakvom... ne znam, da su iznevjerili to nekakvo prijateljstvo. I to je ono što se treba mijenjati zapravo. Moramo i postoji raditi. Strah vjerojatno među njima. Naravno i strah. Treba mijenjati takav način razmišljanja, odnosno ukazati da bilo kakvo ponašanje koje vršnjaci zapravo propagiraju nije uvijek dobro. Znači moramo biti kritični čak i kad smo mladi. I pretpostavljam da djeca bi zapravo trebala biti otvorena i razgovarati sa svojim roditeljima i sve to što možda nemaju nikom drugome reći, odnosno neće razgovarati sa svojim prijateljem, trebaju možda reći svojim roditeljima, pa će oni onda dalje to sve usmjeriti. Poslušat ćemo i pogledati kako rade preventivne mjere i u osnovnoj školi Ivana Kozarca u Županji. Evo, snimili smo razgovor pedagoginjom. Radimo sa svom djecom, najviše možda sa ovom koja su, ajmo reći tako, malo u rizičnoj skupini, to su starija djeca, 6. 7. 8. razred, na satima razrednika, kroz radionice. Jako puno koristimo ove priručnike zdravstvenog odgoja, gdje baš radimo, evo, znači, na temu pritisak vršnjaka, jer je to osjetljiva skupina. Znamo da djeca od 13-14 godina, ajmo tako reći, gotovo više poštuju mišljenje vršnjaka nego roditelja, što neću reći da je normalno, ali na tom uzrastu djeca se počinju odvajati od obitelji, što je normalno. Međutim, moramo znati dokle taj pritisak vršnjaka može ići i da li je on pozitivan ili negativan. Pa evo, glumimo na radionicama, imamo predavanja za djecu, za roditelje, kroz roditeljske sastanke tijekom ovog mjeseca borbe protiv ovisnosti, ali i tijekom godine. Znači, nastojimo baš evo intenzivno sada raditi i sa roditeljima, jer oni moraju isto znati kroz što prolaze njihova djeca na tom uzrastu. Evo, čuli smo ponovno to vršnjačko, da tako kažemo, nasilje, ponovo uključivanje roditelja, ali evo, vas bi pitala, vi ste radili, imate statističke podatke za prvih 10 mjeseci ove godine. Kakvi su oni, jesu li poražavajući, što je li poraz zabilježen što se tiče konzumiranja opijata,
Evo. Pa evo, konkretno u našoj službi za prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti i zaštitu mentalnog zdravlja zapravo imamo dva tipa pacijenata, odnosno ovisnika. Dakle, govorimo s jedne strane o opijatskim ovisnicima. Dakle, to su osobe koje su uključene u naš izvanbolnički tretman ovisnosti zbog ovisnosti o nekakvim opijatskim drogama. Kada govorimo o ovisnicima i konzumentima ostalih vrsta droga, pri tome najčešće mislimo na konzumente marihuane. Prvih 10 mjeseci ove godine, ako ih usporedimo dakle sa proteklom 2015. godinom, možemo reći da je broj tih opijatskih ovisnika ostao podjednak. Dakle, konkretno i prošle godine i ove godine, znači u prvih 10 mjeseci ove godine, imamo 13 novo pridošlih opijatskih ovisnika, što je možda mala brojka, ali ako uzmemo u obzir da se to radi o samo našoj županiji, ipak je velika. Što se tiče ovih ovisnika i konzumenata drugih vrsta droga, tu imamo zapravo mali problem, odnosno ti podaci nas zabrinjavaju zbog toga što je iz godine u godinu broj tih ovisnika sve veći i veći, pa ih tako ove godine imamo već 36. Kad kažemo ovih drugih vrsta droga, tu se što podrazumijeva? Najčešće se radi o marihuani. Zapravo 90% slučajeva to jest marihuana. I ono što nas također zabrinjava je dob osoba koje se javljaju. Dakle, ove godine najmlađi konzument je imao samo 13 godina, što je izrazito niska dob. Dakle, govorimo o mladoj osobi koja je već došla u našu službu. Dakle, već duže vremena postoji taj problem u njegovom životu i sada se odlučio na nekakvu stručnu pomoć. Možete i vas da je prokomentirati? Ja bih se nadovezala samo na ovaj prigovor kolegice, biti to ne istaknula ono što je najbitnije, ali biti prevencijska znanost koja sad zadnjih par godina izrazito napreduje i na tome se puno radi, pokazuje da upravo ta sveobuhvatnost tih intervencija, znači nije dovoljno da mi samo unutar škole imamo preventivne programe, oni se na neki način moraju nadovezati na lokalnu zajednicu i na obitelj, što je ključno. Znači to onda pokazuje učinak. I ovaj razvoj životnih i socijalnih vještina, znači od malih nogu djecu učiti i od tog nošenje sa stresom, odoljevanje tom utjecaju vršnjaka, zauzimanje za sebe i to kritičko promišljanje. I paralelno rad s roditeljima. I ta informacija djeci, znači bitno ih informirati o vrstama droge, o njihovoj štetnosti. Međutim, svakako treba uzeti obzir da onda to budu znanstveno utemeljene, da budu ispravne i točne informacije, da se djeci o tome iskreno govori, pogotovo kad adolescentima govorimo. Znači, ne treba tu nekakva zastraživanja. Istraživanja su pokazala da neko zastraživanje djece s tim ne daje toliko učinak, otvoreno. Bitno je razgovarati o razlozima zašto djeca ili mladi posežu za sredstvima ovisnosti i onda im u biti ukazati, jer oni najčešće to rade zbog zadovoljavanja svojih različitih potreba, za slobodom, za zabavom i tako dalje, znači dati im alternativu, znači što, na koji način se te neke potrebe mogu drugačije zadovoljiti, za njih zdravije i pozitivnije, ali u biti uvijek naglasak mora biti na tim negativnim učincima. Sad smo čuli podatke o drogi, imate li možda podatke kad je riječ o alkoholu, jer govorimo o ovisnostima, također konzumiranju cigarete i također ovisnost koju smo malo prije spominjali, a riječ je o, ne znam, računalu i... Nemamo nekakve točne statističke podatke, međutim ono što mi kao u radu zapravo primijetimo da je i dalje vrlo prisutno, pogotovo ako govorimo o ovoj mlađoj populaciji, prisutna je ovisnost o cigaretama, dakle svakodnevno pušenje. Također je među mlađom populacijom često i konzumiranje alkohola, pogotovo za vrijeme nekakvih izlazaka, tuluma, rođendana i slično. I to je zapravo postao nekakav možda uobičajeni obrazac ponašanja u toj mlađoj populaciji i smatra se da je na neku ruku normalno i zapravo bi trebali raditi upravo na tome, na osvješćivanju da to cigarete nije normalno. Da mogu to nije... štetno utjecati tako kako na naše fizičko zdravlje, tako možda kasnije i na psihičko zdravlje i razviti
bolest ovisnosti. Zdrav za pet je naziv projekta koje provodi policija, je li tako? Vi ste sad tijekom mjeseca ovisnosti išli u škole i bili s učenicima osmih razreda i učenicima prvih razreda srednjih škola. Radi se o nacionalnom preventivnom projektu koje Ministarstvo unutarnjih poslova u suradnji sa još tri ministarstva provodi još od 2012. godine i on se pokazao za sve ovo vrijeme dosta uspješnim. Došli smo do te razine da više toliko mi ne tražimo škole da im dođemo kao stručni suradnici govoriti o određenoj temi, koliko oni nas isto tako zovu, posebice za vrijeme mjeseca borbe protiv ovisnosti, ako su to aktivnosti koje se provode kroz cijelu školsku godinu. Sam projekt je zamišljen tako da policijske službenice za prevenciju kroz osnovne i srednje škole s učenicima razgovaraju na temu prevencije ovisnosti o alkoholu i drogama, a u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo radimo i temu prevencije ovisnosti o kocki, odnosno igrama na sreću. Mi smo sada, evo, unazad 2-3 tjedna imali priliku obići za sada 16 osnovnih škola, kojom prilikom je obuhvaćeno oko 730 učenika osmih razreda i dvije srednje škole sa nekih 280 učenika prvih razreda. Tako da već možemo reći da imamo stvarno neko jedno iskustvo u provedbi toga projekta koji je ispao dobro prihvaćen. Učenicima su teme zanimljive, smatraju da dobivaju koristi. Reagiraju. Sudjeluju. Sudjeluje. Pa ovako, kad vi dođete u razred u kojem imate recimo oko 30 učenika prvih razreda srednje škole koji su uvjereni da o toj temi sada ono dosta znaju i snalažljivi su u tom području i sad vi započnete s tim pitanjem da li konzumirati drogu ili ne, 50% njih će se nasmijati i u sebi vjerojatno smatrati dobro, ovo nije predavanje za mene, ja imam neko svoje mišljenje vezano za to. Čak 50% bi bilo naklonjeno tome da se određene droge legaliziraju. Međutim, mi uvijek njima dajemo do znanja da mi nismo tu da mijenjamo trenutno njihovo mišljenje o tome. Ono što je zakonom zabranjeno u ovom trenutku je zakonom zabranjeno. Mi ih učimo koje su posljedice takvog jednog rizičnog ponašanja. I da ih upozorite na štetnost. I mislim da je to bio dobar nastavak na sve ove aktivnosti koje su i gospođa Oršolić i gospođa Maša Pesić spominjale da se rade u školi. U školi se uglavnom do sad radio zdravstveni aspekt. Škola nije ulazila u kazneno-pravni i to je super jedan temelj koji se izgradio. Međutim, evo sad sa ovim nastavkom, ja vjerujem da je njihova informiranost bolja i samim time mislim da će se to sigurno nakon određenog vremena iskazati kroz neke rezultate. Kada sudjeluju sa vama, vjerujem da vas iznenada nekim pitanjima, pa možete malo podijeliti s nama, evo svježe ovo. Kako su to ovo uglavnom pitanja? Pa u pravilu budu iznenađeni sa činjenicom da sa 14 godina djeca postaju kazneno i prekršajno odgovorna. Recimo, to je nešto što njih osobno interesira. Onda krenu pitanja, a šta ako sam ja sad u ovom trenutku već nešto napravio, ne znam, tipa potukao se na ulici ili unutar razreda, da li će se to na nešto odraziti u budućnosti. Mi ih učimo da odgovornost za svoje ponašanje je da bitno u dijelu gdje će za određeno vrijeme kad završe osnovnu, srednju školu, fakultet, doći u poziciju da će se tražiti posao i da će im to biti jako važno. Tako da nas tu ono iznenade i u biti nisu skloni postavljati baš pitanje kada su recimo droge u pitanju neka konkretna. S obzirom da smatraju, ako postave pitanje, to će biti presumpcija da ujedno i koristi to. Međutim, mi mu uvijek damo do znanja da je dobro biti informiran. Ako ti je nešto dostupno i ako si nekom riziku izložen, onda je dobro imati informacije vezano za to. Tako da odgovor ne, ja o tome ne znam ništa, nije na neku stranu logičan. I mi volimo kad oni nam postavljaju otvorena pitanja. Najbolje reakcije su zapravo kad razrednici čak i nisu u razredu. Ali evo, kada ste vi sami sa njima i razgovarate. Sami s njima, onda imamo jedan otvoren razgovor. Šteta je samo što sam projekt se provodi kroz 45-minutno predavanje, jedan sat školski. Mi bi voljeli nekada da to ima i nastavak. Kad se oni otvore. Da. Oni se uvodno nama otvore tek pred kraj toga sata i onda da sad možda imamo još jedan sat, to bi možda bila jedna drugačija priča. Pokazalo se i ove predstave da su jako, jako dobre. Predstave, recimo, drogi ne, jel tako? Tako je. Jako posjećane, jako to djeca reagiraju na te predstave i to bez obzira na uzrast. Pa nama osobno se evo sviđa doprinos koji sada i kazališni umjetnici daju u tome području. Mi ispred policije smo već imali iskustva da smo recimo tematiku prevencije nasilja među mladima radili isto tako putem kazališnih predstava i sad je ovo isto jedna glumačka družina zapravo došla s jednom drugom predstavom Kažine drogi i za koju se evo pokazalo da stvarno mladi kroz jedan taj scenski pristup koji nije uobičajeno predavanje i sve, to su praktični primjeri života, malo drugačije pristupaju toj temi i nekako drugačije to je atmosfera, drugačije pozicija iz koje ih pristupate. Mislim da takvim jednim dijelom uključivanja umjetnosti u sve ove naše aktivnosti
se može postići puno toga. Poslušat ćemo i što nam je rekla o ovome i pogledati pedagoginja iz škole Ivana Gorana Kovačića i štitara Mara Čovića. Evo kako štitarci provode preventivni program. Ono što je jako važno istaknuti je da djecu se zainteresira za te teme. Jer ako vi njih ne zainteresirate, vi ne možete dobiti tu suradnju koja je vama potrebna. Uvijek na nekakav način novi. Ne možete od lane nešto staro pokazati, uvijek na jedan način novi, jer oni meni kažu, sedmi, osmi, pa nastavnice, već smo o tome pričali puno. Međutim, ja doista mislim da nikad o tome nije dovoljno priče. Evo, nedavno sam dogovorila sa razrednicima 6. i 7. razda da ću raditi jedan mali u razdu projekt 10 dana bez ekrana. Naravno, vi tu morate uključiti i djecu i roditelje. Pa smo se dogovorili, potpisat će se i roditelji i djeca, pa će to biti vrlo službeno. Naravno, nećemo mi ići za njima 24 sata, pa ih. Nego ono što je jako važno, da mi njih potaknemo na promišljanje o tome. Jeste oni uspjeli? Taj projekt je u začetku, ali ja vjerujem da ću uspjeti i radit ćemo na način da ćemo to cijeloj školi pokazati u našoj knjižnici. Jer kao i sve u životu, sve što dijete dobije u određenoj dobi, to ako ste kasnije učinili, ste zapravo zakasnili. A ta suradnja s roditeljima je neobično važna. Danas roditelji također misle da oni sve o tome znaju. Ja ne znam. Svake godine izlaze nove droge, novi načini ovisnosti. Dakle, mi moramo svi učiti, svi, cjelokupno društvo se uključiti u to. Evo, svi smo slušali, gledali. Da, zapravo, kolegica je vrlo lijepo rekla da mi svi koji smo u kontaktu s mladim ljudima uvijek trebamo učiti i biti u korak s tim nekakvim možda novim vrstama ili nekakvim rizičnim ponašanjima koji se pojavljuju u toj populaciji. Spomenula je roditelje i mi smo spomenuli tijekom razgovora roditelje. E sad, idemo malo se zadržati upravo na tu najvažniju kariku. Koliko roditelji zbog brzog tempa života u kojemu živimo i čestog izbivanja i djecu prepuste, da tako kažemo, samim sebi, zatvore, zažmire na problem i jednostavno ga ne vide? Pa kažu, ma ne, nije to to. Da, zapravo to je postalo sve češći problem. Da, jednostavno živimo u takvom vremenu. Dakle, ta nekakva žurba za poslom, nekakvim poslovnim obavezama, što većom zaradom, naravno ostavlja nekakve posljedice onda i na naš obiteljski život. Ali prvo što mi moramo kao odrasli je toga biti svjesni. Dakle, vidjeti da to ne utječe dobro na našu djecu i možda promijeniti nešto ukoliko je to moguće. A uvijek mislim da možemo neko odvojiti vrijeme za razgovor u toku dana sa djetetom, pitati ga kako mu je bilo u školi, što mu se danas dogodilo. Jer upravo ako takav nekakav stil roditeljstva gajimo od njegovog djetinjstva, onda je vrlo vjerojatnije da će nam to dijete doći sa nekakvim problemom možda i u kasnijoj dobi i porazgovarati s nama. A to je onda velika stvar koju smo napravili. U školi imate veliko iskustvo s tim. Tako je, da. I ja bih rekla da je to stvarno jedna jako bitna. Roditeljima je to, kao što ste vi rekli u uvodu, to je teška tema generalno za društvo, a roditeljima onda pogotovo i taj strah roditeljski, on uvijek neće se to meni dogoditi i slično. Biti što je na školi jako bitno. Ta suradnja, odnosno taj trokut učitelj, roditelj, dijete, da stvarno funkcionira u pravom smislu te riječi i da bude kvalitetan. I škola znači mora u svojim preventivnim programima raditi na jačanju roditeljskih kompetencija. Konkretno ja mogu reći za moju školu, imamo školu za roditelje trećih razreda, znači gdje kroz niz radionica se u biti radi na jačanju njihovih kompetencija. Znači, sve ono u čemu su oni dobri kao roditelji, da još više ojačaju, da usvoje neke nove vještine roditeljske. Osim što se oni ojačaju kao roditelje, vi u biti jako dobro suradnju s njima ostvarujete. Tako da možda u nekim
trenucima ćemo se dijete, roditelj možda prije obratiti, reći možda neke svoje sumnje, strahove i tako dalje, pa ćete možda u nekom začetku problema moći reagirati. Zato je strašno bitno da škola u sve svoj rad uključi i roditelje i da im pomogne na neki način. Kada treba reagirati, evo, možete sve tri odgovoriti na to, bez obzira što odmah. Ste vi dolazite iz policije, ali evo, ja, naravno odmah. Da, ali ne, evo, ne, razumijem, pričamo o roditelju. Da, roditelj je, pa imamo, možda bi ja to tako podijelila ako to ne treba dijeliti. Imate obitelji u kojima roditelj zaista, ja zaista, mnogo radi da bi zaradio jer su veliki financijski problemi. Imate roditelje gdje apsolutno financijski problemi nisu prisutno, nego jer ima ih, financije nisu problem, nego roditelji su karijeristi i bivaju van kuće, znači to su neke dvije kategorije, jel tako? Kada treba stvarno reagirati, kada znamo da je to odmah. Neka će roditelj prepisati na pubertet. Upravo to, da najčešće se to zapravo i događa, jer je vrlo teško priznati da možda moje dijete ima nekakav ozbiljniji problem. Lakše je to prepisati nekakvim hormonalnim promjenama ili slično. Ali roditelji su i dalje ti koji prvi uvide da je došlo do nekakve promjene. To mogu biti i neke male, suptilne promjene u ponašanju, u nekakvom tjelesnom izgledu. Ali uvijek svaki roditelj se zapravo treba zapitati zašto se događa to što se događa, otkuda te promjene, da li, s kim se to moje dijete druži, da li je promijenilo svoj krug vršnjaka s kojima provodi vrijeme, s kime se zapravo druži, upoznati te njegove prijatelje. Bitan je džeparac. Koliko jedno dijete toga uzrasta kada ide van treba dobiti, koliko dobije dijete kada ide u školu, i to je isto tako bitno. Djeca, nekad roditelji, da bi, ne znam, kupili ljubav kod svog djeteta, daju mu neprimjeren iznos novca da ide u školu, a zna da tamo ima i topli obrok, ima sve što mu je potrebno. Pa je, i to je istina. Doduše, kod mene je specifično, škola u kojoj radim je iz ruralnog područja, tako da mi nemamo tu problematiku, nažalost, jer je veći dio naših roditelja nezaposlen. Međutim, i unatoč tome postoji ovaj problem. Tako da nije samo to problem prisutnosti roditelja, nego kakva je ta prisutnost. To treba biti nekako, pogotovo u doba puberteta, neka budna prisutnost. Znači, znači roditelji, jako je bitno da znaju neke razvojne faze u kojoj se njihovo dijete nalazi. Tu je opet nekakva važnost da škola o tome educira roditelje. Znači, da on zna da je sad dijete u nekoj fazi kad je po prirodi stvari i normalno da je dijete više okrenuto vršnjacima. Ali to ne znači da on ne treba više svoje roditelje. Strašno je bitno da to onda roditelji znaju. Znači, njihova prisutnost je i dalje tu, ali na neki drugačiji način nego do sada. Bitno je, znači, da roditelji znaju šta je uobičajeno za određenu dob, pa ako primijete bilo kakva odstupanja, da se znaju obratiti, zapitati, zabrinuti i vidjeti što se događa. Ja ću se sad vratiti, ne znam, na računala. Mislim da nema, na kraju krajeva, pa znamo da je i škola. Jednostavno, te suvremene tehnologije su do te mjere došle da na kraju krajeva i djeca su uvezana sa time i sve je to u redu i sve treba pratiti i sve te trendove, ali kada treba reći, e sad je dosta, sad ideš van, djeca se ne znaju igrati. Upravo to, da, postalo je sve češće boravak u kući za računalom nego izlazak van i igranje. Govorimo o toj vrsti ovisnosti, jel tako? Tako je, koja je sve učestalija zapravo. Uvijek je potrebno odrediti nekakav vremenski termin, nekako vremensko ograničenje koliko to dijete smije biti za računalom ili igrati igrice ili boraviti na nekakvim društvenim mrežama. A igraju igrice i borave naravno, na društvenim mrežama, pa čak mjeri. I u neprimjerenim starosnoj dobi, jel tako? U najvećoj tako. Mjeri, da. Tako da uvijek treba imati i kontrolu nad tim što to dijete radi dok boravi na računalu. Dakle, kakve stranice posjećuje. Koliko to zapravo i najviše sa... Znamo da je koliko god je računalo nešto što nam treba i svi smo mi ti koji ćemo sjest, pogledati i tako dalje, internet i to, ali koliko upravo s tog računala, ja ću to tako reći banalno, vreba ta najveća opasnost? U velikoj mjeri vreba, pogotovo ako govorimo o nekakvim društvenim mrežama ili slično. Dakle, i tu roditelji imaju veliku ulogu pri kontroliranju tih sadržaja. Dakle, dijete naravno ima pravo na neku određenu privatnost, međutim, u skladu sa njegovom dobi bitno je naravno i od strane roditelja kontrola
sadržaja kojima to dijete pristupa. Je izloženo, da, tijekom boravka za kompjuterom. Da. Znači i tu je bitna ta prisutnost roditelja. Da, što je rekla kolegica, uvažiti tu potrebu djeteta da bude samostalno, da ima neku svoju privatnost. Međutim, tu se vrlo jasno može djetetu objasniti do koje je to granice i da dalje od toga ne može. I tu roditelji ne bi trebali odstupati od toga. Kada govorimo o ovisnosti, rekli smo da je ovisnost, evo sad smo čuli i internet, i igrice, i kockanje, alkohol, cigarete, nažalost droga. Znamo da vi u policiji jako puno radite. Nalazimo se na takvom mjestu. Tako smo zemljopisno pozicionirani, nažalost, da malo svako čas čujemo kako ste zapljenili određene količine da, na granici i tako. Pa možda evo, u tom, pred kraj smo došli emisije, nikad dovoljno o toj temi ne je razgovora. Dosta je bilo zapljena. Da. Pa ja uvijek volim reći, prije svega uvijek se smatra ono, ako iznosiš statističke pokazatelje, da je to neka informacija koju baš građani ne prihvaćaju kao neku posebno interesantnu. Međutim, za mene ti statistički pokazatelji nisu samo suhoparne brojke. One zapravo govore direktno o naporima koji se zapravo ulažu u ovom slučaju strane policije upravo na ovo područje. Pa tako, kada govorimo o smanjenju distribucije droge na našem tržištu, onda oni direktni pokazatelji koji nam ukazuju na to su broj kaznenih djela, broj prekršaja, broj zapljena. U tom dijelu za 11 mjeseci ove godine mi smo imali evidentirano 124 kaznena djela i 99 prekršaja iz Zakona o suzbijanju zloporabe droga, što je, ako usporedimo sa istim razdobljem 2015. godine, da određeni porast. Uzimajući u obzir da smo prošle godine imali u to vrijeme evidentirano 68 kaznenih djela i 67 prekršaja. Ove godine evidentirali smo 151 zapljenu droge, mahom, to je uglavnom radi o marihuani i heroinu, a prošle godine u isto to vrijeme 106 zapljena droga. Znači da se značajni napori iz godine u godinu sve više ulažu u tom smjeru i da se postiže određeni rezultati. A ako mogu se samo nadovezati na ovu prethodnu temu koju smo imali isto vezano za internet i to sve, ja bih osobno rekla, i sad smo na kraju, isto da roditelji da imaju jednu nezahvalnu ulogu. To je danas jako teško pratiti sve ove trendove koji se pojavljuju. Ja vjerujem čak sa pojavom interneta i mobitela da su oni mislili, ako to moguće djetetu, da će ga zaštititi od ulice na kojoj ima droge. Na kojoj će im biti dostupno, pogotovo kada je mobitel u pitanju. I sačuvat će ga unutar četiri zida gdje je on zapravo siguran. Međutim, pokazalo se da djeca tehnologijama parataju puno vještije nego roditelji i da se njima otvorio jedan prostor koji je postao daleko opasniji od same ulice. Tako da treba i to uzeti u obzir i mi biti imamo razumijevanje. Tako je. Roditeljska uloga jeste teška, komplicirana. Kažu da je u ovoj današnjici iznimno teška samim tim pojavom tim svih novih tehnologija, ali evo, tu ulogu svatko ko je roditelj mora na najbolji način, da tako kažemo, u životu odigrati. Jer život je jedna pozornica, zavisi koliko tko od nas igra činova. Jel? Na kraju se svima spusti zastor. Samo ću vas još za kraj pitati, jesmo sretni što živimo u manjoj sredini? Ipak. Ipak jesmo. Jesmo, da, jel da? Jesmo. Puno je manje problema i puno je manje utjecaja sa strane. Tako. Hvala vam što ste bili gosti u našoj emisiji, što smo progovorili o ovisnostima u mjesecu ovisnosti, borbe protiv ovisnosti. Naravno, mi smo uvijek tu da razgovaramo na tu temu i da doprinesemo u tom preventivnom dijelu kako bi se bilo što manji broj ovisnika i kako bi svi što zdravije živjeli. Hvala vam lijepo, poštovani gledatelji. Bila je ovo još jedna emisija Teške teme Vinkovačke televizije. Ostanite uz program Naše kuće.